Veliki pozdrav, dobrodošli u naš novi video. Ja sam Mahir, ovog puta sa mnom je Kerim, a mi se nalazimo na Vlašiću, tačnije na Galici, odakle ide naša današnja tura prema vrhu Vlaška Gromila. Pa ajde krenite s nama da vidimo kako će to danas izgledati. Čuki! Naš prvi cilj je doći do doma na Devečanima, a zatim ćemo ići opet do Paklarskih stijena i onda tamo biti putokazima do vrha Vlaška Gromila. Ono što nas raduje je da je danas spekno lijep dan, iako tako ovdje ne izgleda. Ali dok smo se penjali vidjeli smo da su na Paklarskim stijenama oblaci, pa se nadam kad se popnijemo dogore, kad se oblaci ova magla raziđe, tako da ćemo imati vedro vrijeme i gore. A još dodatno, što ste upratili na početku, su ove pravo prelijepe jesenske boje ispod planine. Pa ćemo vidjeti kako će gore biti kad se popne. Hobi! Hop! Evo stigli smo i do doma na Devečanima, napravili smo malu pauzicu, odmorili se. Evo sad kontamo šta ćemo dalje, pošto je još uvijek magla na stijenama, poprijeći ćemo pravo prema vrhu. Pa ćemo u povratku, ako se magla raziđe, snimiti Paklarske stijene. Ovo nije naš prvi video s Vlašića, također bili smo prije 2,5 godine na vrhu Paljeniku i istraživali ono što se nalazi ispod. Pa ostavit ću vam tu negdje link za taj video da možete pogledati. Ciljak gore, sad trebamo skontati kako se ide do onog vrha. Evo dolazimo na neki dijelove Vlašića gdje ni ja nisam bio. Nisam ovaj dio Vlašića istraživao. Baš je lijepo. Kakva fenomenalna pogled nas je dočekao ovdje. Ali nećemo još pokazati dok se ne popnemo gore skroz. Evo Čuko nam se umorio, ali nema još malo do vrha pa ćemo opet odmoriti. Baš je lijepo ovaj dio ovdje. Evo nas, stigli smo. Vlaška Gromila, 1919 metara nadmorske visine. I jao, kakav pogled, baš je lijepo. Kako snimiti pogled, pošto smo zaboravili dronom ovdje. Predivno. Svakog slučaja. Evo mi se spuštamo sa vrha, idemo sad prema Paklarskim stijenama, pa ćemo vidjeti od ozgore djelovalo kada se malo raščistimo, pa da vam pokažemo pogled te stijena kakav je. Idemo sad prema stijenama. Ljudi, evo nas na Paklarskim stijenama, pogled je stvarno fenomenalan. Sad ćemo pokazati dole kako izgleda šumar prema Vlašiću, ali je baš strašno. Jer je visina ogromna.
Evo, uživali smo malo na Paklarskim stijenama. Baš je predijepo, pogledaju stvarno nevjerovatno. Nažalost nemamo dron da vas snimi to dronom, ali nema već. Začarali smo ovako koliko to. Ništa, to bi bilo to s ove avanture Plašića. Vi se pretplatite na kanal, bacite like, a mi se vidimo u nekoj novoj avanturi. Ćao!